60% birača sigurno ne želi i nije željelo i bilo je motivirano time da Plenković ode. Eto, nije otišao za sada. I to je to. To se ne može bitnije promijeniti, osim ako oporba, odnosno neke grupacije u oporbi ne ojače. Ali to je sad njihov posao, a i bio je njihov posao ranije, dakle, stvari ne možete radikalno kopernikanski promijeniti u mjesec dana. Ali nakon slučaja Turudića, o kojem ćemo još pričati, dakle, to naravno ne može biti gotovo u jednom civiliziranom i uređenom društvu, a to želimo biti, moje odluke su bile takve kakve su bile, iza njih stojim i nikada ne bih učinio nešto što je neustavno, a kao netko ko je političar godinama, koji ima nekako temeljno pravno obrazovanje i koji je sam sudjelovao u izmjenama Ustava, osobno autorski, dajem si pravo da o tome nešto znam. Jer on nikad nije bio na pravim izborima, dakle to su uvijek nekakve muljaže. Ali o tome je stvarno dobro. Da se vratim samo na tu staru vladu, dakle to je sve isto. Nema tu razloga bilo šta očekivati, nemam nikakva očekivanja. Ono što je moja dužnost je ponoviti što bi i kako bi trebalo biti po Ustavu, a načina da to provedem nekakvom političkom ili ne do Bog kakvom drugom silom nema, dakle ja mogu samo govoriti. Dakle, imamo premijera koji sustavno krši Ustav i još se hvali s kim. Baš ga gaze, cipelari ga. I još otvoreno, dakle, da bi otklonio svaku sumnju, kaže to nas obvezuje samo u normalnim okolnostima za normalne ljude, dakle, to je izričito, eksplicitno priznanje da radi protuustavno. Postoje nekakva nacija... Molim? Što mislite? Mislim na njegove riječi, do Boga. Kako? Čovjek kaže, dakle, da ga Ustav obvezuje samo u normalnim prilikama u odnosima s normalnim ljudima. Znači, Ustav ga ne obvezuje. Radi protuustavno. Obstruira sazivanje sjednica Vijeća za nacionalnu sigurnost i Vijeća obrane. 3 godine to će raditi.